Koje godine u tjednu otišli na klinički zavod za transfuzijsku medicinu Osječko-kliničkog bolničkog centra, zateći ćete nekoga tko daruje krv. Budući da je krv lijek kojega može proizvesti jedino i samo ljudsko tijelo, darivanje je jedna od najhumanijih aktivnosti koje čovjek može napraviti. Istok Hrvatske u tome prednjači. Ono čime bi se pohvalili je da je Gradsko društvo Crvenog križa Osijek drugo po broju doza na broj stanovništva u Republici Hrvatskoj, a da je Osječko-baranjska županija prva po broju prikupljenih doza na broj stanovništva. Evo još jednom hvala svim darivateljima i onima koji će to biti. No, kod prikupljanja krvi bitan je kontinuitet, jer za razliku od ostalih krvnih pripravaka, sama krv ima ograničen rok trajanja. Stoga je bitno da se darivanje ne događa u valovima, već kontinuirano. Situacija je da u Osječkom KBC-u zalihe krvi padnu na razinu koja zahtjeva žurnu intervenciju, doista su rijetke, ali dogode se. Potvrđuje to i aktualni poziv darivateljima. Pozivamo sve, znači, koji mogu darivati krv da se odazovu da daruju krv. Potrebne su sve krvne grupe, najviše nula krvna grupa, ali evo, sve su dobrodošli i svi su dobrodošli koji mogu darivati i da se odluče, ako i nisu to do sad radili, da se odluče i daruju krv i na taj način zaista nekome pomognu i spase život. I inače, krv se u Osječkom KBC-u može darivati svakoga dana, osim nedjelje, kombinirano prije podne i popodne, a ovih dana imaju i produljeno radno vrijeme. Sutra u četvrtak će biti od 7.30 do 19 sati, u petak od 7.30 do 18.30 sati i u subotu od 7.30 do 14.30 sati. Ovim putem htio bih pozvati sve one koji mogu na terensku akciju u Josipovcu, koja će se održati u petak 8. studenog od 17 do 19 sati u mjesnom odboru Josipovac. Evo, tako da pozivam sve one s tog područja koji su u blizini da se odazovu na tu akciju. Iako se možemo pohvaliti velikim brojem darivatelja i rijetke su krizne situacije, svaki je novi darivatelj izuzetno bitan. Osim činjenice da doslovno spašavate život, jer jedna doza može spasiti 3 života, postoje i neke beneficije kojima se simbolično zahvaljuje darivateljima. Svaki od darivatelja krvi može s određenim brojem sebi osigurati oslobođenje od participacije, može si osigurati besplatnu kartu za javni prijevoz na području grada Osijeka, kao i slobodne dane za vrijeme darivanja sukladno zakonu o radu, osiguranje na putu do mjesta darivanja i po povratku, ali i jednom godišnje organiziramo veliku svečanost povodom 25. listopada koji slavimo kao dan dobrovoljnih darivatelja krvi u Republici Hrvatskoj, gdje za određeni broj davanja dobivaju i priznanja. Darivanje krvi djelatnici Crvenog križa promoviraju i na edukativnim radionicama, no najdraže su im prilike kada se broj darivatelja širi s koljena na koljeno. Sve više u porastu imamo obiteljska davanja, što smo uistinu ponosni, što znači da stariji članovi obitelji potiču mlađe članove obitelji, a takva se obiteljska davanja također nagrađuju. Iz Crvenog križa pozivaju sve između 18 i 65 godina da se odazovu, jer uz pomoć pri liječenju druge osobe, pri darivanju krvi provjeravate i svoje zdravstveno stanje, točnije krvni tlak, razinu hemoglobina te testiranje na određene spolne bolesti.